i to koristeći sredstva iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, u okviru kojega smo zatražili i dobili 700 milijuna eura ulaganja u energetsku infrastrukturu. Stoga ovaj projekt koji je vrijedan 155 milijuna eura na trasi dugoj 58 km, koji će biti realiziran za 15 mjeseci, diže kapacitet sa 2,9 milijardi na 3,4 milijarde kubičnih metara plina. Zašto je to važno? Važno je zato što smo u našem mandatu, prvom i drugom, a to će se, ja se nadam, protegnuti u treći, odlučili riješiti brojne, po meni, preduge rasprave u hrvatskom energetskom sektoru. Otvorili smo najveću energetsku krizu s kojom je Europa bila uopće suočena, osigurali Hrvatskoj i sigurnost opskrbe i energetsku neovisnost, a u konačnici u kombinaciji sa mjerama koje smo poduzimali i priuštivost cijena energenata našim građanima, gospodarstvu.